Lijep pozdrav, dragi učenici. Evo, nakon pojma sintakse, nakon apsolviranja sintagmatskih i paradigmatskih odnosa u gramatici, nakon određivanja sintaktičkih jedinica i gramatičkih veza među članovima sintagme, nastavljamo naše jezično gradivo dalje i na redu je rečenica. Vidjet ćemo koja su njezina svojstva i kako se uopće može podijeliti. Kada pogledate rečenicu "danas učimo hrvatski" i kada pokušate odrediti kakvu službu ima svaka pojedina riječ, odmah uočavate da je učimo predikat, dakle određujemo što radimo. Danas bi bila priložna oznaka i to vremena jer je pitanje kada, a hrvatski bi bio objekt jer odgovara na pitanje koga ili što učimo. Vidite isto tako da je ovdje subjekt neizrečen, a bio bi mi prema ovome predikatu koji pokazuje prvu osobu množine, dakle mi učimo. Prema ovome možete vidjeti da je rečenica članjiva, a članjivost je zapravo mogućnost rastavljanja rečenice na sastavne dijelove. Sukladno tome, članovi rečeničnog ustrojstva su uz već spomenuti predikat, objekt, subjekt, dakle koji je ovdje neizrečen, uz priložnu oznaku vremena koju smo spomenuli, tu su također dakle još i atribut kao i apozicija. Nadalje, kada pogledamo ovaj glagol učimo u rečenici "danas učimo hrvatski", vidimo da je riječ o prezentu, dakle o sadašnjem vremenu, i iz toga možemo zaključiti da je rečenica modalna, dakle njezino bitno svojstvo je upravo ta modalnost, dakle preko toga nam rečenica zapravo prenosi obavijest o vremenu i načinu zbivanja radnje. I isto tako možemo vidjeti da je na kraju rečenice točka, što nam ukazuje na izjavnu rečenicu, pa prema ciljnoj usmjerenosti osim izjavne rečenice mogu biti još upitne, ali i usklične. I isto tako povezano s time je i rečenična obavjesnost, dakle cilj je rečenice da prenese nekakvu obavijest, dakle da nas informira. Rečenice prema priopćenoj svrsi mogu biti izjavne, poput rečenice "Marko je došao", mogu biti upitne, je li Marko došao, i usklične, kao na primjer imperativna rečenica "Marko dođi". Rečenice pak prema sastavu mogu biti jednostavne i složene. Jednostavna rečenica je ona koja ima jedan predikat, dok je složena rečenica ona sa s dva i više predikata. Pa pokušajte odrediti u sljedećim primjerima je li riječ o jednostavnim ili o složenim rečenicama. Dakle, primjeri su "Ana pjeva pjesmu", "Maja pleše" i "Ante čita knjigu i sluša glazbu". Eto, uzmite malo vremena, napravite stanku i pokušajte sami riješiti ove primjere. Nadalje, jednostavne rečenice se mogu podijeliti na neproširene i proširene rečenice. Imamo recimo rečenicu "Ivan dolazi". Ivan je subjekt, dolazi je predikat. To je rečenica koja nema nikakvih dodataka i prema tome ona je jednostavna neproširena rečenica. S druge pak strane imamo rečenicu "Ivan dolazi uskoro". Uz subjekt i predikat ovdje također imamo još i priložnu oznaku vremena, dakle pitanje je kada dolazi Ivan, dolazi uskoro, i prema tome možemo vidjeti da je to jednostavna proširena rečenica, dakle ima jedan predikat, ali ima i jedan dodatak, dakle tu priložnu oznaku vremena koja pokazuje da je riječ o jednostavnoj proširenoj rečenici. Što se tiče složenih rečenica, vidite rečenicu "Ivan dolazi uskoro i ostaje jako dugo", no ta je zapravo rečenica ona koja se sastoji od dviju rečenica, i to su "Ivan dolazi uskoro" i "Ivan ostaje jako dugo".
Obje se rečenice povezuju i to veznikom i, i prema tome možemo vidjeti da je riječ o nezavisno složenoj rečenici i to o sastavnoj rečenici. S druge pak strane, kad pogledamo rečenicu ako Ivan dođe sutra, ostaće jako dugo, vidimo da se također sastoji od dviju rečenica, a to su ako Ivan dođe sutra, a sljedeća je ostaće jako dugo. Tu vidimo, za razliku od prethodne rečenice, međusobnu ovisnost tih surečenica i upravo se zbog toga takva rečenica naziva zavisno složenom rečenicom. O nezavisno složenim rečenicama i zavisno složenim rečenicama govorit ćemo u gradivu koje slijedi dalje. Trenutno ih spominjemo kao rečenice koje, dakle, postoje prema sastavu. Na kraju pokušajte odrediti rečenice po sastavu. Primjeri su sljedeći. Što više učim, to manje znam. Pjevam lijepu pjesmu. Ja treniram. Došao je, ali nije donio pribor. Ako ne sjedneš, ništa neću vidjeti. Te uzmi ili ostavi. Uzmite si također stanku i pokušajte sami odrediti o kojoj se točno rečenici po sastavu ovdje radi. Ono što smo ovdje pokazali, to su upravo svojstva rečenice, dakle njezina članjivost, njezina modalnost, ciljna usmjerenost kao i obavjesnost, dakle prenošenje informacije. Rečenice prema sastavu, kao što smo rekli, mogu biti jednostavne i složene, s time da jednostavne mogu biti i proširene i neproširene, a složene nezavisne i zavisne. Dakle, nezavisno složene rečenice i zavisno složene rečenice. Pa u skladu s time imate zadana pitanja na koja treba odgovoriti u svojim nastavnim listićima, pa prema tome pokušajte na temelju svega rečenoga odgovoriti na ono što se od vas traži. Evo, hvala vam puno na pozornosti i do sljedeće nastavne teme. Čujemo se. Pozdrav!